Kako da prepoznate patološkog lažova? 6 osobina koje ga uvijek odaju. Svi mi ponekad koristimo male bijele laži kada želimo da se izvučemo iz neprijatne situacije ili opravdamo kašnjenje, ali postoje ljudi kojima je laganje u krvi. Oni će izmisliti neku stvar ne zato što moraju, već zato što im je takvo ponašanje prešlo u naviku. Definicija patološkog lažova je sljedeća. To je osoba koja ima dugu istoriju učestalog laganja za koje nije vidljiv psihološki motiv ili neka korist. Ni nauka danas nema tačan odgovor zašto ti ljudi toliko lažu. Takvi ljudi su nesposobni da razmotre posljedice svojih laži, a strah da će biti razotkriveni kod njih se ne javlja. Oni često misle da su inteligentni od ostali i da nikada neće doći dan kada će njihove laži izaći na vidjelo. Mnogi su istraživanjima pokušali da otkriju uzrok patološkog laganja, ali do tačnog rezultata nisu došli. Ljudski um je vrlo složen, pa nauka još nema odgovor na mnoga pitanja o patološkom laganju, ali udružena sa iskustvom i opažanjima psihijatara i drugih stručnjaka može ponuditi neka rješenja. Znamo da je patološko laganje spontano, često izazvano impulsivnošću. Česte karakteristike patoloških lažova su narcizam, sebičnost, obsesivnost, potreba za kontrolom, kompulsivna ponašanja, impulsivnost, agresivnost, ljubomora, manipulativna ponašanja, socijalna neprilagođenost, nisko samopouzdanje i bijes. Treba imati na umu da je za mnoge patološke lažove laganje gotovo kao automatski odgovor, međutim ima i onih koji uživaju u laganju i ne žali zbog nijedne neistine koju su izgovorili. Takve osobe svoje vještine koriste kako bi povrijedili ljude oko sebe i kako bi iskrenuli svaku činjenicu. Ovakve osobe i kada vam govore istinu, barem neki detalj izmijene. Psiholog Marija Hill je nabrojala 6 karakteristika svojstvenih ljudima koji patološki lažu. Pod 1. Proučavat će vas. Njegovi ciljevi mogu biti skriveni, ali sigurno je da ne želi da vi znate istinu. Ako biste nekoga zavarali, prvo ga trebate proučiti i vidjeti u šta bi mogao ili ne bi mogao povjerovati. Lažovi su poznati po studiranju osoba pred kojima žele steći prednost. Drugim riječima, traže njihove slabosti. Pod 2. Nisu empatični. Okorijeli lažov nema nikakve moralno ograničenja ni svijest o tome kako njegovo laganje utiče na osjećaje i reakcije drugih. Prije nego što izreknu laž, neće razmisliti o njihovim mogućim posljedicama, a za njih i ne mare. Njima nedostaje sposobnost da promisle o tome kako se druga osoba zbog njihovih laži može osjećati, odnosno nedostaje im empatičnost. Po 3. Ne osjećaju krivicu zbog laži. Osoba koja je lagala i ima normalan nivo empatije i brige za druge, osjetit će olakšanje kada se razgovor skrene s teme o kojoj je lagala. Patološkog lažova to pak ne muči i ne smeta mu što ga ispitujete. Po 4. Obično ne rade ono što vi mislite da rade. Oni ne dodiruju stalno nos, ne premještaju se s noge na nogu, niti izgledaju pomalo ljigavo dok lažu, kako ste često vi mislili. Vrlo iskusni lažovi mogu vas sve vrijeme gledati u oči, djelovati opušteno i druželjubivo. Pod 6. Savlada ih bijes. Sjećate se kako ste se osjećali kao dijete kada su vas roditelji, prijatelj ili učitelj ulovili u laži? Jeste li osjećali krivicu, tugu ili strah da ta osoba više neće lijepo misliti o vama? Patološki lažovi to ne osjećaju. Neka istraživanja pokazuju da njima nije neprijatno kada ih ulovite u laži, ali mogu postati agresivni i bijesni kada su provaljeni.
živim.hr, stil.kurir.rs, obrada treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.